Branimir iz Benkovca. Ono je utemeljeno 1996. godine, u društvu djeluje folklorna, glazbena i literarno-dramska sekcija. Folklorna skupina radi na očuvanju hrvatskih narodnih običaja, pjesme i plesa, a kratkim igrokazima oživljava zaboravljeni narodni humor. Radi na čuvanju kulturne baštine, naročito s mladim naraštajima. Domaćini su, a i organizatori različitih etno radionica. Društvo je nastupalo na svim važnim smotrama širom Lijepe naše, sudjelovali su u emisiji HRT-a Lijepom našom, u HRT-ovoj emisiji Hrvatska kulturna baština, zatim su nastupali na Đakovačkim vezovima, na dječjim Vinkovačkim jesenima i na državnoj smotri Vinkovačke jeseni, zatim na smotri pučkih igrokaza Brodskoga kola i osvojili Šokačkoga Oskara za najbolju glumačku izvedbu u 2007. godini. Kulturno-umjetničko društvo Branimir Benkovac organizira večer tradicijske glazbe Etnofestival te međužupanijsku smotru folklora Benkovac u susret Božiću. Članovi su papinske misije, a članovi kulturno-umjetničkog društva prihvatili su obvezu kumstva za dvoje siročadi iz Ruande, na što su posebno ponosni. Zamislite na koliko sve područja djeluju. Bravo za taj pljesak, hvala lijepa. Eto, zahvaljujući s njima u Ruandi dvoje djece imaju hranu i školovanje tijekom jedne godine, a onda kada oni obnove kumstvo opet iduće godine i tako redom. Zato im zaželimo još puno uspješnog djelovanja i uspješan ovaj večerašnji nastup, a predstavit će nam se pjesmama i napjevima Bukovice i Ravnih Kotara te Benkovačkim ili Biračkim kolom. Kulturno-umjetničko društvo Branimir Benkovac. Kaštel Benkovića,
trava, a moja je ono mala curica gara. A moja je ono mala curica gara. Pokosit ću livadu, pokupit ću travu, poljubit ću onu malu curicu garavu. Poljubit ću onu malu curicu garavu. I dok mali potoci livadu napaja, dođi mala dok imade mi srećeva sjaja. Dođi mala dok imade mi srećeva sjaja. Oču moja kad ostane majko, oču moja kad ostane majko. Kad ostarim ljubav zaboravim, i Bog nas sve skupa poživija. Hvala Branimiru iz Benkovca. Zatresli su lijepo pozornicom i zaželjeli svima lijepu želju. Bog nas sve skupa poživi, a tako su nam kazali.